Božje milosrđe prema čovječanstvu nikada nije prestalo. I Jahve reče: sažaljevaš se na ricinusovo zrno koje nisi obrađivao niti uzgajao, koje je nastalo u jednoj noći i propalo u jednoj noći. A ja ne bih li trebao imati sažaljenja na Ninivu, tako veliki grad, u kojem ima više od 12.000 ljudi koji ne znaju razliku između desnice i lijeve strane, a također i mnoge životinje. Stvoriteljevo milosrđe nije ni fraza ni prazno obećanje, sadrži načela i svrhe, istinito je i stvarno, bez prikrivanja. Njegovo milosrđe prema čovječanstvu traje vječno. Ali stvoriteljeve riječi i oni ostaju njegova jedina izjava o tome zašto je milosrdan. Kako pokazuje milosrđe, koliko je blag prema ljudima i koji su njegovi pravi osjećaji prema njima. Božji gnjev često pogađa čovječanstvo, ali njegova milosrđe nikada ne prestaje. Svojim milosrđem on vodi, predvodi, opskrbljuje i hrani čovječanstvo kroz generacije i vjekove. Uvijek će voljeti čovječanstvo, uvijek će ga voljeti. Uvijek će voljeti čovječanstvo, uvijek će ga voljeti. Razgovor Boga i Jehove otkriva sve, njegove misli o čovječanstvu. To je izraz njegova srca i dokaz njegove velike milosti prema čovječanstvu, koja se proteže ne samo na starije, nego i na mlade, baš kao što je oduvijek bilo, od jedne generacije do druge. Božji gnjev često pogađa čovječanstvo, ali njegova milost nikada ne prestaje. Svoju milosti on vodi, brin se za i hrani čovječanstvo kroz generacije i vjekove. On će uvijek voljeti čovječanstvo, uvijek će ga voljeti. Božji gnjev često pogađa čovječanstvo, ali njegova milost nikada ne prestaje. Svojom milosti on vodi, brin se za i hrani čovječanstvo kroz generacije i vjekove. On će uvijek voljeti čovječanstvo, uvijek će ga voljeti. On će uvijek voljeti čovječanstvo, uvijek će ga voljeti. Na temelju riječi Svezak 2, poznavanje Boga. Sam Bog, jedinstveni doj.